naša županija je imala veliki uspon od razorenog područja koje smo imali u Domovinskom ratu, dakle kad su i Konavle i Župa i dio grada i Dubrovačko primorje bili posve razrušeni i spaljeni. Danas smo treća županija prema indeksu razvijenosti u Hrvatskoj, što je golem doista uspjeh i veoma smo naravno zbog toga zadovoljni. I to nije samo uspjeh županije, njene administracije, njenog vodstva, to je uspjeh svih naših sugrađana, svih gospodarstvenika na području naše županije, jer svi jedino mogu na takav način pridonijeti napretku županije da se ona uzdigne tako visoko.